U zdjelu stavite 2 jaja, 200 ml ulja i 150 g šećera. Sve zamiješajte. Dodajte pola praška za pecivo. Dodajte 400 g brašna i 3 žlice mlijeka. Sve izmiksajte pa malo zamijesite. Ako vam se lijepi za ruke, dodajte malo brašna. Pravite kuglice veličine oraha. Stavite peći. Kada su kuglice pečene, svaku izdubite. Sada pravimo fil. 150 g mljevenih oraha, malo ruma i 2 žlice šećera. Mrvice koje ste samljali od izdubljenih ostataka kuglica i žlica marmeladi. Svaku kuglicu napunite filom. Ako vam je pokoja kuglica popucala na vanjskoj strani, ne brinite jer se to neće vidjeti u konačnici. To se svima događa, evo pogledajte i meni također koji sam ih napravila na tisuće. Sada uzmite 2 zdjelice u koje ste dodali malo mlijeka i u prvu stavite žutu, a u drugu crvenu prehrambenu boju. Svaku breskvicu namočite prvo u žutu pa onda i u crvenu boju. Uvaljajte u šećer. I to je to. Hvala što ste gledali moj video, ako vam se sviđa kanal zapratite me i dajte jedan like, meni to puno znači.